Dobar dan. Radimo znači brojevne izraze, znači zadatke iz kataloga za eksternu maturu u kantonu Sarajevo koji je objavljen ove godine, odnosno 2022. godine. Prva oblast koja tamo radi su brojni izrazi. Idemo sa takozvanim osnovnim nivom. U brojnom izrazu, bez zagrade, prvo ćemo uraditi. Pa imamo ponuđeno nekoliko opcija, kaže sabiranje i oduzimanje, pa množenje i dijeljenje. Zatim množenje i dijeljenje pa sabiranje i oduzimanje, zatim množenje i sabiranje pa dijeljenje i oduzimanje i na kraju nije bitan raspored, odnosno redoslijed računskih operacija. Bitan je, itekako je bitan, znači prvo radimo množenje i dijeljenje pa onda sabiranje i oduzimanje, tako da je tačan odgovor pod B. Sljedeći zadatak, sljedeće pitanje, kaže vrijednost broja izraza 3800 podijeljeno sa 100 minus 20 je. Kao što smo rekli u prethodnom zadatku, prvo radimo dijeljenje. Ovdje imamo dijeljenje sa dekarskom jedinicom, znači možemo samo skratiti ove dvije nule i dobiti 38 podijeljeno sa 1, odnosno to je 38 minus 20, 38 minus 20 je 18. Sljedeći zadatak jeste decimalni zapis 5% je. Šta znači 5%? Znači šta znači 1%? Znači 1 od 100 dijelova. Ako imamo jednu cijelinu, odnosno nešto cijelo, i ako ga izdijelimo na 100 dijelova, znači svaki taj dio je procenat. Izdvojimo tih 5 dijelova, onda dobijemo 5%. 5 po 100. Znači dijelimo sa 100. Znači 5 kad podijelimo sa 100, dobit ćemo 0,05 i ovdje imamo isto takozvano dijeljenje sa dekarskom jedinicom, gdje imamo dvije nule u toj dekarskoj jedinici. Sljedeći zadatak kaže vrijednost datog izraza minus 10 puta 2/5. Ok, ako nemamo ove tačke ovdje, kao što imamo ovdje, onda bi to bilo 10,2 i to dvoje moramo razlikovati. Znači minus 10 puta 2/5 i minus 10,2. U ovom slučaju znači puta, tako da ovaj broj minus 10 ćemo pretvoriti u razlomak. Kako pretvaramo u razlomak? Tako što potpišemo, jel tako, kao nazivnik napravimo jedinicu, pa imamo 10 jednina, odnosno minus 10 jednina puta 2/5. Razlomak se množe tako što se pomnoži brojnik s brojnikom, a nazivnik s nazivnikom. 2 puta 10 je 20 kroz 5, ovo još možemo skratiti da dobijemo 20 podijeljeno sa 5 je 4, odnosno minus 4 rezultat. I imamo u ovom osnovnom nivou, znači imamo izraz 5/6 minus 1/2 puta 1/3, znači tu radimo prvo množenje razlomaka 1/2 i 1/3. Znači množimo brojnik s brojnikom, nazivnik s nazivnikom, dobit ćemo 1 puta 1, 1, 2 puta 3 je 6, imamo 5/6, sada minus 1/6, to je jednako 4/6, jer ovdje su nam nazivnici isti, pa ne moramo tražiti najmanji zajednički sadržalac. 4 i 6 možemo skratiti i dobijemo rezultat 2/3. To bi bilo što se tiče toga u ovom